I sad, vezano za najvažnije sporedne stvari na svijetu, Livaja, što li treba za ovaj izlazak? Što se tiče incidenta koji se dogodio u Rijeci, smatram da je trebalo reagirati prema navijačima koji su vrijeđali igrače hrvatske reprezentacije, a ne prema igračima. Jer nije baš uobičajeno da se na domaćem stadionu, kad se okupi nacionalna reprezentacija, vrijeđa igrača nacionalne reprezentacije. Sad se ne mogu sjetiti li se to ikad dogodilo u onoj bivšoj reprezentaciji. A nisu bili baš odnosi briljantni, recimo to tako. Što se tiče napuštanja reprezentacije, ako je to njegova odluka, reprezentaciji želim uspjeh na finalu Lige nacija, a Livaji da se pripremi za Superkup i da ga konačno osvoji. Čemu je se vama da se opet dijeli malo ovoga? Nije to nikad ni prestalo. Nije to nikad ni prestalo. Ali o tom potom.